Ovo je jako, ovo je jako, jako važno za shvatiti i za razumjeti. Dok mi razmišljamo, kad će vrhunac bula, kad će korekcija, kad će dno? Kad ćemo ovo? Kad ćemo ono? Koliko Bitcoin može vrijediti ove godine? Što je rekla Cathie Wood kad će biti 150 tisuća? Da li reka Skaramući da li će biti 180? Ko je kupio koliko Bitcoina? Je li Grayscale prodao? Da li je BlackRock kupio? Što kaže ovaj kapital? Što kaže onaj kapital? Cijelo to vrijeme dok mi pričamo i razmišljamo o Bitcoinu isključivo vezano za cijenu, veliki razmišljaju o Bitcoinu samo na jedan način kako da ga kupim još. Kako da ga dokupim još, kako da izbacim dionice na burzu da dođem do svježeg kapitala, kako da dignem kredite u banci, kako da povećam poslovanje, kako da proširim biznis na drugi kontinent, kako da dođem do što više kapitala i sve to samo da bi kupili više bitcoina. Svih ovih godina jedina strategija velikih je kako kupiti još bitcoina, a strategija malih je Hoće li mi ovaj prijatelj napraviti tehničku analizu pa da mi on kaže kad trebam prodat, pa kad trebam kupit, kad će biti vrhunac, kad će biti dno, kad će biti korekcija, kad ću opaliti trade i tako dalje. I godine prolaze, ljudi gube vrijeme na to i onda će doći trenutak kad će shvatiti, okrenut će se iza sebe i kaže jevo te sam 10 godina, bitcoina više nema nigdje, sav bitcoin je kod velikih igrača. Pa normalno da će biti kod velikih igrača.